većini slučajeva halitoza je znak odvijanja nekog patološkog procesa u usnoj šupljini. Općenito bi trebalo napraviti razliku između halitoze, fotoeksoa i neprijatnog zadaha halitozis. Halitoza se može pojaviti u slučajevima oboljenja grla, nosa, uha, pluća, probavnog trakta ili metaboličkim bolestima. Na primjer, pacijenti sa teškim oboljenjem jetre često imaju takozvani fotohepatikus, zadah koji miriše na svježe meso, dok dijabetičari imaju fotodiabetikus, sladak zadah. Ovi sistemski uzroci bi trebali biti razdvojeni od lošeg zadaha, čiji je uzrok u samoj usnoj šupljini, na primjer, propusna punjenja, paradontitis, dijelimično izrastao umnjak, Loša higijena usne šupljine, nekvalitetna higijena zubne proteze mogu prouzrokovati neprijatan zadah. Liječenje je relativno jednostavno. Eliminacija uzroka, to je zamjena nepotpunih punjenja, provođenje periodontalnog tretmana, vađenje slonjenih umnjaka, adekvatna njega zubne proteze i ili poboljšanje higijene usne šupljine je obično uspješno uzbrinjavanje ovog stanja.